bliži se 10. godišnjica ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Pitali smo naše sugrađane, misle li da danas živimo bolje nego 2013. Djelatnici prometne policije od jutros na području cijele županije u akciji kojom nastoje smanjiti, to jest prevenirati prometne nezreće vozača mopeda i motociklista. Sve ove kontrole su dobrodošle i da se svi učimo o toj prometnoj kulturi u Dubrovniku koji je zakrčen i autima i taksima i ostalim prometom, tako da bače podržavam. Otvoren je novi parking u poslovnoj zoni. Od jutarnjih sati vlada interes za više stotina parking mjesta. Sat parkiranja 3 eura. Otok Lokrum ostaće otvoren tijekom zimskih mjeseci. Iz rezervata poručili kako će se na otok moći doći do 15. prosinca, a onda ponovno od 1. veljače do 1. travnja vikendom. Dobar vam dan, poštovani gledatelji u Dnevniku. Bliži se 10. godišnjica ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Dogodilo se to 2013. nakon više godina pregovaranja i usklađivanja sa europskim zakonima. Tijekom posljednjih nekoliko mjeseci ta se obljetnica obilježava na više lokacija, a ovih dana u Zagrebu boravi predsjednica Europskog parlamenta Roberta Metsola. Poručila je kako se ova država promijenila u posljednjih 10 godina te kako je vidljiv utjecaj članstva u Europskoj uniji. Metsola se sastala i sa predsjednikom Hrvatskog sabora Gordanom Jandrokovićem, koji je potvrdio kako je Hrvatska imala velike ekonomske koristi od prvih 10 godina članstva, a kao jedan od projekata koji to dokazuje izdvojio je upravo Pelješki most. A žive li naši građani uistinu bolje od kako se Hrvatska pridružila Uniji, pitanje koje smo postavili Dubrovčanima. Evo najzanimljivijih odgovora. Bolje da smo u Europskoj uniji. Ja vjerujem da je bolje. Mogu se gibati gdje hoću, radi što hoću, a drugom ništa nije bolje. Ja živim svaki dan lošije zato jer sam u penziji i star sam. A sad je li to odluka, to ne znam. Pa zato što je sve drukčije, malo je organiziranije, idemo naprijed i nadam se da će Europska unija srediti ovo naše društvo. Sad pogotovo što smo u Schengenu, možemo proći, nema više problema i tako dalje. Loše što smo ušli. Zašto? Bilo je bolje u ono vrijeme. Bili smo komodniji nego sad. Sad sve treba pitati Europsku uniju da bi bilo šta radile. Bolje po starom da se vrati. Je li bolje živimo sad kad smo u Europskoj uniji? Šta mislite? Pa mislim s vremenom da svi bolje živimo. Možda mnogi nisu svjesni toga, možda su nezadovoljni, ali svakako je bolje nego prije, po meni. Da. Ha, Reza Toč, šta vam rekao? Moglo bi bolje uvijek. Što se tiče plaća, tu smo katastrofa. Uvijek bi moglo bolje. A prednost je što smo evo skoni. Radi zapošljenja i putovanja i svega. Je li bolje živimo od kad smo u Europskoj uniji? Pa živimo, zašto ne? Aj. Mani je tako pa jedno. Nisu mi dali ni ušpak, a više mi uzimaju ušpaka iz džepa. Nego su mi dali u džep. A je li bolje živimo kad smo u Europskoj uniji ili ne? Ma nije, isto je to pašta. Isto je to. Nema nikakve koriste od tega. Ja ne vidim, ne znam. Možda neko ima. Vjerovatno ima. AP ima sigurno, ja nemam. Obrađeni su svi zahtjevi za subvencionirane stambene kredite. Odobreno je skoro 5000 subvencija, javljaju iz Agencije za pravni promet i posredovanje nekretninama. Od tog broja njih 132 su iz naše županije, 86 se odnosi na kupnju stana, 40 na kupnju kuće, a ostalih 6 na izgradnju kuće. Bio je ovo posljednji krug prijava, ujedno i posljednji put da se ovakva opcija, to jest ovakav model, ponudio mladim obiteljima u potrazi za nekretninama. Ovu mjeru APN-a mogli su koristiti svi mlađi od 45, a koji u svom vlasništvu nemaju nekretninu. Do sad je ovom mjerom svoj dom osiguralo gotovo 34.000 mladih obitelji.
Na području cijele županije danas traje akcija prometne policije. Cilj je smanjiti, to jest prevenirati broj nesreća u kojima sudjeluju vozači mopeda i motocikala. Samo u ovoj godini takvih je na području policijske uprave ove županije bilo čak 45. Naša ekipa provela je jutro na terenu sa policijskim službenicima. Evo što su zabilježili. Praksa je ovo prometne policije koja provodi preventivnu represivnu akciju kojom se želi utjecati na svijest vozača, da poštuju prometne propise te na taj način zaštite vlastite živote i živote ostalih sudionika u prometu. Sve ove kontrole su dobrodošle i da se svi učimo o toj prometnoj kulturi u Dubrovniku koji je zakrčen i autima i taksijima i ostalim prometom, tako da pače podržavam. Što su vam sada tražili? Vozačku, prometnu, pretpostavljam? Redovna kontrola, da. Što su vam tražili, što su vam rekli? A ništa, prometnu, vozačku i to je to, pogledali, je li sve u redu i to je to. Je li smatrate da su ovakve akcije potrebne u istinu? Pa ljeti da, ali ovako sad ovisi, mislim ljeti svakako je potrebno, je li ima dosta onaj malo ovih mlađih što voze kako ne treba, ali naravno mislim treba uvijek ima granicu i se tiče ovih. Iako mislim, iako da ima previše tih sitnica koje u Hrvatskoj isto, s obzirom na druge države gdje nisu baš onaj neke sitnice koje bi se trebale malo regulirati, jel? Da, da, sve je u redu. Tražili su mi vozačku dozvolu i prometnu. Nije bilo problema. Ovo je redovna kontrola. U ovoj prometnoj akciji nadgledali su se skoro svi vozači mopeda, motocikala i osobnih prijevoznih sredstava. Policija u okviru svojih ovlasti, svojim mjesečnim planom donosi niz takvih akcija što preventivno, što represivnog karaktera upravo danas na Dubrovačkim gradskim prometnicama, odnosno na cijelom teritoriju pa u Dubrovačko-neretvanske provodimo takvu akciju. Pojačan nadzor policijskih službenika na dubrovačkim prometnicama odvijao se od 10 do 18 sati. Uz edukativnu promidžbu koju radimo svakodnevno, nekad moramo i primijeniti represiju, gdje prevencija prestaje, nastupa sankcija. Tako ćemo i danas odlučiti o ovome. Statistika nam govori da nas se dogodile u prvih 6 mjeseci 63 prometne nesreće. Nažalost, s ovom skupinom vozila, 3 su nam osobe smrtno stradale, 51 je teško i lakše ozlijeđena. Policija je ta koja prva mora nešto tu poduzeti. Policijski službenici danas prate prekršaje iz domene sigurnosti na cestama, konkretno nekorištenje zaštitne kacige slalom vožnje po cesti, nekulturu vozača mopeda i motocikala, pretjecanje i slično. Stoga iz policije još jednom šalju upozorenje građanima. Na kraju ili na početku ove akcije je nekakva sugestija vozačima da upravo ove prekršaje ne rade, da se ponašaju u prometu onako kako to zakon i svaki dobar vozač ocjenjuje. Kažu da pedagoški odgoj vozača čini vozača najboljima. Kakav si u kući čovjek, takav si vozač na cesti. Filozofija je vozača to. Jer štiteći svoju sigurnost, štiti se i sigurnost ostalih sudionika u prometu. U poslovnoj zoni od danas je otvoren još jedan novi parking simboličnog naziva Grand. Riječ je o području nekadašnje remize, a koje je u vlasništvu Lovorka Miloševića. Veliki parking s oko 250 parkirališnih mjesta donekle rješava jedan od gorućih problema ovog grada, no pojedinci su se nemalo iznenadili cijenama parkiranja. Za sat vremena svi korisnici morat će izdvojiti 3 eura, a cijena dnevne karte je 40 eura. Otok Lokrum ove će zime biti otvoren za posjetitelje. Javna ustanova Rezervat Lokrum izradit će potrebnu dokumentaciju za realizaciju novog vremena posjeta, prema kojem će se na otok moći doći do 15. prosinca sukladno vremenskim uvjetima, te ponovno od 1. veljače do 1. travnja vikendom. Javna ustanova Rezervat Lokrum inače otvara otok za posjetitelje početkom travnja, a zatvara u studenom zbog pogoršanja vremenskih uvjeta. U nastavku dnevnika donosimo i ove vijesti.
Dubrovački simfonijski orkestar nakon dugogodišnjeg sudskog spora ponovno zasvira u Ljetnikovcu Crivić Pucić. Bili smo na njihovoj probi, donosimo dojmove. Dubrovački muzej ruše rekorde, do sad ih posjetilo više ljudi nego 2019. Iz doma Marina Držića najavili bogat program i u nastavku ove godine. Večeras od 20.30 budite uz Dubrovačku televiziju i prvo ovo sezonsko izdanje emisije Dnevni red. Gošća je DDS-ova gradska vijećnica Slavica Grkeš. Završeno je uređenje plaža na području grada Dubrovnika, javljaju iz gradske uprave. Na pojedinim plažama poput Mandrača obavljeno je ravnanje i dohranjivanje žala, dok su ostale plaže očišćene i postavljena je oprema poput skala, tuševa i kabina za preslačenje. Poručuju iz grada kako su popravljena i manja oštećenja na skalinima, platoima i podestima na Buži, Porporeli, Belvederu i Pogačiću. Radovi na uređenju plaža na području grada i šire, njih 32, odvijat će se do kraja lipnja. Dugo su čekali i konačno dočekali. Dubrovački simfonijski orkestar ponovno je zasvirao u Ljetnikovcu Crijević Pucić, čiji se povrat od sveučilišta u Dubrovniku čekao skoro 20 godina. Bili smo na njihovoj probi, evo kako je to izgledalo. Nakon dugih 18 godina, Dubrovački simfonijski orkestar vratio se u prostor Ljetnikovca Crijević Pucić. Kako kaže ravnatelj orkestra Slobodan Begić, Ljetnikovac je osposobljen za izvođenje proba, a prva takva već se izvela. Započeli smo u ponedjeljak s probama. Apsolutno je u tijeku pripreme za koncert 21. sutra. Morali smo neke sitne stvari uraditi unutra, investirati možda nekih 1000 eura, za sada nije to nešto značajno, ali da bi malo organizirali akustički problem koji ćemo vjerojatno za nastavak proba sljedeći tjedan, i morat ćemo još malo dodati što se tiče samih sanitarnih prostora da zaista imamo potpunosti uvjete. Nastojat ćemo se tu zadržati sve do onog trenutka kada se počne sa rekonstrukcijom Ljetnika. A s obzirom na to da je Ljetnikovcu potrebna cjelovita obnova, u tijeku su razgovori s konzervatorima kako bi se znalo kako će izgledati idejni projekt Ljetnikovca. Ja očekujem da do kraja ove godine ćemo riješiti pitanje Ljetnikovca u idejno-projektnom smislu i da bi trebali početi radovi 24. No sve dok radovi ne započnu, sve pripreme odvijat će se u Ljetnikovcu. Dirigent Dubrovačkog simfonijskog orkestra Ivan Hut zadovoljstvo prelaska u Ljetnikovac ne krije. Ma fantastično, baš smo jako smo sretni što smo se prebacili ovaj prostor. Ovaj prostor definitivno ima bolju budućnost nego prostori smo prije bili. Evo sami vidite, cijeli ambijent baš nekako otvara dušu i evo guštamo, pripremamo se za sutrašnji koncert. Pa se upravo sutrašnji koncert održava ispred crkve Svetog Vlaha u 21 sat. Povod Svjetski dan glazbe. Izvešćemo popularni program, imamo dva solista, Džemala Cakića i Željka Barača. Program je zaista jako popularan, bit će van, ljudi će to vidjeti, vrijeme će nas poslužiti, tako da eto, sve super. Osim toga, Dubrovački simfonijski orkestar očekuje i nastup na Dubrovačkim ljetnim igrama, dolasci novih dirigenata, solista. Sve su to koraci kojima se čini se stvari pokreću prema boljitku. Osim koncerta Dubrovačkog simfonijskog orkestra povodom Svjetskog dana glazbe, u gradu će se odvijati bogat program. U četvrtak 22. lipnja održat će se vokalno-instrumentalni koncert Linđa u Kneževom dvoru od 21.30, dok će se u Lazaretima održati Lazareti Fest posvećen Oliveru Dragojeviću. Riječ je o koncertu na kojem će se pjevati najveći hitovi velikana hrvatske glazbe. Treba spomenuti i Midsummer Scene Festival i premijeru mjuzikla Put oko svijeta u 80 dana, koja će se održati na tvrđavi Lovrijenac od 21.30.
Unatoč činjenici da Dubrovnik još uvijek nije uspio popuniti niti 50% smještajnog kapaciteta, Dubrovački muzeji obaraju brojke iz rekordne 2019. Samo u prvih 5 mjeseci muzeje je posjetilo skoro 110.000 posjetitelja, a stanje je odlično i u domu Marina Držića. Ravnatelji pred našim kamerama ne skrivaju zadovoljstvo, ali otkrivaju zanimljiva nadolazeća događanja. U prvih 5 mjeseci 2023. u Dubrovačke muzeje ušlo više od 108.000 posjetitelja, čime je za 24% i službeno oborena brojka iz rekordne 2019. Odlična je to vijest za sve ljubitelje kulture, ali i za turističku sliku grada, a zadovoljstvo pred našim kamerama kao ni očekivanje od nastavka ljetne sezone nije skrivala ni sama ravnateljica Dubrovačkih muzeja Ivona Mihl. Pa znate što, očekujemo veliki udar gosti jer to je normalno, međutim spremni smo na to i u planu je selektivno propuštanje gostiju, znači moramo se ograničiti na broj posjetitelja koji trenutno može biti u ovim našim objektima jer su takvi kakvi jesu povijesne građevine koje imaju svoje specifikume i nismo u sustavu, ne radimo tako da možemo zadovoljiti sve ono što bi svaki drugi muzej koji se radi po današnjim mjerilima mogao imati. A sve će se vrlo jasno regulirati. S novim, isključivo digitalnim ulaznicama bit će jednostavno kontrolirati broj prisutnih gostiju u svakom trenutku. Govoreći o usporedbi s prošlom, povratničkom 2022. kada ih je posjetila oko 51.000 gostiju, muzeji su zabilježili porast od čak 109% od početka godine do danas, no interesi posjetitelja i dalje vrlo slični. Pa moram vam reći, Knežev dvor je uvijek bio i ostao najposjećeniji, međutim u zadnje vrijeme, naročito od kad je Dupas u opticaju, jako puno posjetitelja imamo i u Pomorskom muzeju, tako da ne mogu vam ovaj tren sa sigurnošću reći, ali broj posjetitelja u dvoru i u Pomorskom muzeju je tu negdje. A stanjem posjećenosti iznimno je zadovoljan i ravnatelj doma Marina Držića koji otkriva kako se i njihove brojke polako vraćaju starim trendovima. Mi smo jako zadovoljni, 2019. godina smo, koju uzimamo kao nekakvu baznu godinu, je godina najvećeg broja posjetitelja od osnutka ustanove, dakle preko 40.000 posjetitelja, da bi u 2020. i 2021. godine, naravno kada smo bili u korona krizi, nismo ostvarivali toliki naravno broj posjetitelja, ali već od prošle godine 2022. a pogotovo ove, ti trendovi se vraćaju i mi smo iznimno zadovoljni. Dom Marina Držića iznimno njeguje pedagošku djelatnost, pa su vođeni tima upravo završili višemjesečne dječje likovne radionice. Ipak, noviteti se spremaju i u Dubrovačkim muzejima. Da bi prije tjedan dana otvorili veliku izložbu u Lazaretima, dakle likovna radionica za odrasle. Evo, pripremamo niz drugih projekata, već smo u mislima i pred kraj ove godine i u mislima u novu godinu kada ćemo ostvarivati značajne izložbene izdavačke projekte. Mi sad spremamo i jednu zapravo otvara se godišnja izložba, središnja godišnja izložba Dubrovačkih muzeja, koja je posvećena podizanju spomenika Ivanu Gunduliću, koja se dogodila prije 130 godina, je spomenik postavljen i otkriven. Znači, mi sljedeći tjedan otvaramo izložbu i sve te naše izložbe su tako jednako posjećene kao i muzeji jer su u sklopu naših stalnih postava. Iako su upravo Dubrovački muzeji oduvijek, kako navodi Mihl, bili jedni od najposjećenijih u Hrvatskoj, veoma je pozitivno svjedočiti još većem porastu broja posjetitelja, a samim time i porastom svijesti za kulturu. Oldtimer Cabrio Rally na ruti Sarajevo-Dubrovniku naš grad stiže u subotu 24. lipnja. Rijetki modeli kabrioleta, njih 44 iz Europe ali i svijeta, zablistat će kao posebna izložba povijesti autoindustrije ali i velike ljubavi njihovih vlasnika koji su ih unatoč godinama održali u voznom stanju. Među brojnim zanimljivim modelima je i replika kabrioleta u kojem su se u lipnju 1914. u Sarajevu tijekom atentata koji je pokrenuo Prvi svjetski rat vozili austro-ugarski prijestolonasljednik Franjo Ferdinand i njegova supruga Sofija. A kako će sve izgledati za Dubrovačku televiziju otkriva organizator cijelog događaja Enrico Sforca. 24
26. i 23. iduće subote dolazi u Dubrovnik 40 all-timer cabrio automobila Cadillac, Pontiac, Porsche, Karman, Ghia, Corvette, Automobile, Dodge, Buick, Jaguar i tako dalje. Svi stari više od 30 godina i svi kabrioleti. Učesnici će biti iz regione, iz Europe. Cijela kolona će uz pratnju saobraćajne policije MUP Dubrovačko rezidentstvo obić Dubrovnik i Cavtat. Cijela kolona ulazi u grad u 11.30 više manje, ide do Uvale Lapad, kružni tok, jedan lijepi defile, zanimljiv defile, koji će svima građanima pokloniti nezaboravni slatki osmih. Vožnja će se nastaviti prema Cavtat, gdje smo tamo gosti na gradonačelnik gospodin Lazić, što je razumio ovaj event, što nas je pružio gostoprimstvo, i onda ćemo se vratiti prema Dubrovnik, bit će prisutan dolazi luksuz prekrasni Volkswagen Karman Ghia od 63. što će nas pružiti svoj šarm poseban. Dolazi jedan stigni britanski Morris Cabrio od Star MG i dolazi ovaj famozni Dodge Touring 1921. 102 godine spomenuti prekrasan crveni Porsche 911 930 Turbo S kazat će orkestre motora kroz dubrovačke ceste. Cabrio će malo povući i malo nostalgija, pošto svi znamo da smo svi nekako počeli svoj život vozajući u Cabrio vozila. To je bila naša kolica. Svi smo se vozili kada neš tate mama gurali kolica Cabrio. I pozvamo svi građanima da dođu nas vidjeti od 19.30, da se slikaju, da pričaju, da lijepo se provede i da budu gosti kao naši učesnici. Sportske minute i danas je za vas pripremio kolega Davor Lopin. Poštovani gledatelji, dobar dan. Nakon što su prije mjesec dana osvojili prvu ligu i osigurali povratak u Premier ligu, uprava i stručni stožer košarkaškog kluba Dubrovnik rade punom parom na slaganju igračke križaljke za novu sezonu. Tko je već stavio potpis na ugovor, a tko više neće nositi dres dubrovačkog Premier ligaša? Odgovor na ovo pitanje donosimo u prilogu. 30 pobjeda i samo 4 poraza. Omire košarkaškog kluba Dubrovnik u prvoj ligi. U regularnom dijelu sezone čak 22 pobjede i 1 poraz, i to u prvom kolu. Iako je okvirni početak Premier lige tek 7. listopada, u dubrovačkom klubu već rade na slaganju momčadi. Pa svakako ćemo probati napraviti što konkurentniju momčad. Znači, cilj je bio, i to smo uspjeli napraviti, da zadržimo kostur momčad iz ove sezone, i sada smo intenzivnim traženjem za pojačanjima na ovim deficitarnim pozicijama. Kunce ističe kako će i ove godine u novoj sezoni, drugoj u povijesti kluba u Premier ligi, kostur momčadi biti domaći igrači. Ostaće svi na okupu. Kristijan Šutalo jedini neće više nastupati za Dubrovnik i Nikola Došen će najvjerojatnije završiti igračku karijeru. To je što se tiče ti domaćih igrača. Levi je, s njim je dogovorena suradnja za iduću godinu, i sad još tražimo tu tri igrača na poziciji, dva na vanjsku i jedan na unutarnju, i to će biti roster za iduću sezonu. A ima li promjena u stručnom stožeru, šef struke dubrovačkog kluba kratko i jasno odgovara? Nema, to je sve, znači, kontinuitet, stvari što je najbitnije, nastavlja se već evo treću godinu i tako ćemo sigurno do kraja ove sezone. Prema informacijama kojima raspolažemo, kroz desetak dana bit će poznat format natjecanja Premier lige. Tri su opcije: dvokružno plus liga za prvaka i liga za ostanak, dvokružni sustav bez doigravanja i trokružni sustav natjecanja.
Šesta ujedno i posljednja regata Kupa Dalmacije održana je u Posedarju, gdje je do prvog mjesta šesti put uzastopno ove sezone stigao veslački klub Jadran iz Zadra. Osim slavlja u Posedarju, zadarski klub je ukupni pobjednik Kupa Dalmacije za ovu sezonu. Dubrovačke veslačice i veslači, članovi Neptuna, ovu sezonu zaključili su na sedmom mjestu. Veliko slavlje za članove veslačkog kluba Zadar u posljednjoj regati ove sezone. Osvojili su prvo mjesto ukupno, a zlatne medalje osvojili su i u pojedinačnim kategorijama, kadetima, mlađim juniorima i juniorima. Unatoč tome, kako ove sezone nisu na stepenici pobjedničkog postolja, iz dubrovačkog kluba zadovoljni. Nastup u Posedarju je donio još medalja, svakako je za pohvalit osvojenu zlatnu medalju dvojicu na pariće za kadetkinje A, gdje su naša Iva Krešić i Kiara Kapitanić osvojile svoje prvo zlato. Za pohvaliti nastup dvojica na pariće juniora B, koji su osvojili srebrnu medalju, Luka Štrman i Lukas Kristović. I tri brončane medalje, znači naša Nela Matić u skifu za mlađe juniorke, Maro Lasić također u skifu za mlađe juniore i Karlo Hajdić u skifu za kadete. Neptun je u Posedarju bio sedmi, ali i ukupno poretku ove sezone. Vidimo da tu malo nam fali bodova u ovoj staroj konkurenciji seniora, juniora, gdje je došlo naravno do smjene, ali vjerujemo da ćemo već do godine imati novu generaciju koja će ići prema samom vrhu. Iako je sezona Kupa Dalmacije završena, članovi Neptuna pripremaju se za ostala natjecanja. Već za 8-9 dana se odlazi na Jarun, znači od 36. do 2.7. nam je državno prvenstvo za juniore i kadete i trener Bečić i Lovro Čondić naravno spremaju ekipe sad u Rijeci Dubrovačkoj, plan je odraditi još kvalitetno sigurno 10 treninga, a onda i na Jarunu doći 2 dana ranije, osjetiti stazu, pogotovo i mlađi kojima će to biti možda i prva regata na takvoj Albano stazi i vidjeti što će se učiniti u tim predtakmičenjima i finalima. Veslački klub Neptun je jedan od najstarijih dubrovačkih klubova. Osnovan je u siječnju 1923. U godini velike obljetnice, kako ističe Kapović, svi imaju jednu želju, a to je da veslački hangar do ove godine dobije svoj novi izgled. Radi se trenutačno na postupku raspisivanja javne nabave za izvođača radova. Ako sve bude po planu, derutni hangar trebao bi biti srušen već ove jeseni. Na kraju sporta dodat ćemo kako je malonogometni klub Skver objavio na svojoj službenoj Facebook stranici kako slovenski reprezentativac Teo Turk više neće igrati u crveno-plavom dresu. Turk je u dresu Skvera prošle sezone postigao ukupno 5 pogodaka. Evo, poštovani gledatelji, s malim nogometom zaključujemo današnje sportske minute. Do sutra, lijep pozdrav! Sunčano sve do petka, onda nevrijeme, takva je za sad vremenska prognoza, no detaljnije u nastavku. Sunčano i vruće ponegdje uz umjeren dnevni razvoj oblaka, kasno popodne u sjeverozapadnim predjelima postoji vjerojatnost za poneki pljusak i grmljavinu. Vjetar većinom slab u Dalmaciji poslije podne i umjeren sjeverozapadni, najniža temperatura zraka od 14 do 20, na molu između 19 i 24, a najviša dnevna temperatura od 29 do 34 Celzijeva stupnja. Temperatura mora koja će na jugu biti malo do umjereno valovito većinom je između 22 i 24, što će biti dobar poziv za osvježenje. No oprez je potreban zbog vrlo visokog UV indeksa kakav se očekuje i u ostatku zemlje, pa je potrebno smanjiti izravno izlaganje suncu u najtoplijem dijelu dana, a posebno su izloženi kupači kojih je sve više. U gradu slične vremenske prilike, tijekom cijelog dana sunčano i tiho, tek popodne može nakratko zapuhati slab južni vjetar. Temperatura zraka kretat će se od najnižih 22 do najviših 27 Celzijevih stupnjeva. Dani pred nama sunčani i toplite bez vjetra, najviša dnevna temperatura penjaće se do 29 Celzijevih stupnjeva. Subota donosi pogoršanje vremena te kišu s grmljavinom, a i pad temperature koja će iznositi najviših 25 Celzijevih stupnjeva.
prostran anticiklona iznad naše zemlje podržavat će uglavnom stabilno vrijeme. Uz sunčano i vruće vrijeme potrebno je prilagoditi odjeću temperaturnim uvjetima, aktivnosti dijelovima dana s manjim toplinskim opterećenjem. Osjetljivi meteoropati se mogu žaliti na umor, manjak energije i slabost. Srčanim bolesnicima savjetujemo izbjegavanje suvišnih napora. Tijekom boravka na otvorenom potrebno je zaštititi se od vrlo visokog UV indeksa. Poštovani gledatelji, pratili ste Dnevnik. Budite s nama i nešto kasnije od 20.30 u prvom ovosezonskom izdanju emisije Dnevni red. Gošća je gradska vijećnica DDS-a Savica Grkeš. Lijep pozdrav!